Pozdrav svima, ja sam Peter. A ja sam Jelena. I mi predstavljamo 8. razred osnovne škole Kralja Tomislava. Sigurno ste puno puta čuli, narastao mi je tlak, pao mi je tlak. Penjanjem uzbrdo ili neku planinu često kažemo, začepile su mi se uši. U meteorološkim prognozama govori se o tlaku zraka, o području višeg i nižeg tlaka. Kod liječnika se govori o krvnom tlaku. Puno puta spominjemo riječ tlak ili pak osjećamo posljedicu tlaka. No što je on zapravo? Tlak je djelovanje pritisne sile na površinu. Ukoliko vi danas stanemo u snijeg, propadamo u njega zbog tlaka koji nastaje kao posljedica djelovanja naše težine na površinu koju određuju naša stopala. Što je težina tijela veća, više propadamo u snijeg jer je veći tlak. Mjerna jedinica za tlak je paskal. Tlak mjerimo pomoću tlakomjera, barometra i manometra. U pokusima koje smo proveli za nas je bio važan ponajprije atmosferski tlak, koji nastaje u atmosferi kao posljedica djelovanja težine čestica zraka. Atmosferski tlak smanjuje se s povećanjem nadmorske visine jer je sloj zraka iznad nas manji, a zrak rijeđi. Prvi naš pokus nazvali smo "Nemoj me tlačit". Problem koji se otvorio ovim pokusom je možemo li gnječiti limenku bez ulaganja našeg napora. Pretpostavili smo da bismo teško mogli zgnječiti limenku. Krenuli smo po potvrdu ili možda pobijanje naše hipoteze. Za prvi pokus koji smo proveli, trebali su nam limenka, krpa, hvateljka, posuda s hladnom vodom te plinski plamenik. Pokus smo provodili tako što smo u limenku koju smo prethodno uhvatili hvateljkom ulili malo vode. Zatim smo upalili plamenik i počeli zagrijavati limenku s vodom dok nismo vidjeli da para izlazi iz otvora limenke. Nakon toga smo limenku okrenuli s otvorom prema dolje i uronili u hladnu vodu. Pratili smo što se događa. Limenka se zgnječila, čime nismo potvrdili našu pretpostavku. Što se zapravo dogodilo? Zagrijavanjem vode u limenci, voda je prešla iz tekućeg u plinovito stanje. Tako je izgurala gotovo sav zrak iz limenke. Okretanjem otvora limenke i uranjanjem u hladnu vodu dolazi do naglog hlađenja vodene pare. Možemo reći kako je u limenci ostalo vrlo malo čestica zraka, što je uzrokovalo nizak tlak i time je pritisak atmosferskog tlaka izvana uzrokovao zgnječenu limenku. Drugi pokus nazvali smo "Ugasi me". Problem koji se otvorio ovim pokusom je možemo li ugasiti svijeću koja se nalazi u vodi bez puhanja i što će se dogoditi s vodom oko nje u tom trenutku. Pretpostavili smo da ju možemo ugasiti ukoliko ju nečim poklopimo. Za ovaj pokus trebalo nam je svijeća, upaljač, tanjur, voda, boja, prehrambena boja kako bi se bolje uočilo što se događa s vodom i čaša. Pokus smo proveli tako što smo u tanjur ulili vodu i obojili ju bojom. Zatim smo u tanjur stavili svijeću i upalili ju upaljačem. Poklopili smo svijeću čašom te promatrali što se događa. Svijeća se ugasila, a voda se počela podizati u čašu. Kako se to dogodilo? Preklapanjem zapaljene svijeće čašom, sav kisik u čaši se potroši, zbog gorenja svijeće. Nakon što svijeća sav kisik potroši, ona se ugasi. Zašto se voda podigla u čašu? Dok je svijeća gorila, ona je zagrijavala zrak u čaši. Gašenjem svijeće, zrak u čaši se hladi i skuplja se. Hlađenjem zraka dolazi do smanjenja tlaka.
Tada je atmosferski tlak veći nego onaj u čaši i upravo on gura vodu u čašu dok se tlakovi ne izjednače. Nadamo se da smo bili zanimljivi te da ste uspjeli shvatiti pojam podtlaka. Lijep pozdrav svima!